Bok ljudi, dobrodošli na moj kanal i moj novi video. U današnjem videu ću vam ja pokazati kako sam ja organizirala svoje neke dugoročne papire, dokumente koji se relativno rijetko ili nikada mijenjaju i tako neke stvari koje se u kući trebaju čuvati minimalno 2, 3, 5 ili 10 godina. Uglavnom, danas ćete vidjeti kako izgleda moj osobni registrator, folder sa plaćenim računima, folder sa garancijama ili jamstvenim listovima za razne proizvode, nešto malo o našoj kući, o radovima i tako kako smo mi to sve organizirali, kako čuvamo sve te papire. I na kraju krajeva ovo što je tu iza mene, a to su folderi koji recimo nam trebaju relativno često i želimo da su sortirani i da imamo lak pristup njima. To su isto stvari koje recimo želimo ili moramo čuvati neko duže vrijeme ili nešto što ćemo eventualno nositi negdje sa sobom ili tako nešto. Uglavnom, tu se nakupilo podosta foldera, tako da ću ja proći kroz sve njih. Uglavnom, ako vas zanima kako sam ja to sve organizirala i što sve čuvam, dajte mi like, pretplatite se na moj kanal i uključite ono zvonce za notifikacije tako da vam ne promaknu neki moji budući videi. A sada možemo krenuti na posao. Odnosno, ja ću krenuti na pokazivanje, vi na gledanje, onda kasnije možete i vi vaše papire isto tako organizirati. I ništa, da ne duljem više, idemo na posao. Ja sam već bila snimala video o kao home management centru ili kako organizirati neko ono recimo dnevno, tjedno, mjesečno vođenje kućanstva i to je sve u ove tu dvije ladice u ovom stolu. Taj video ću vam ja staviti dolje ili gore u kartice ako se sjetim, ali danas ćemo se bazirati na druge stvari. A prva će biti ovi folderi ovdje gore, ali meni je to osobno najzanimljivije i fora mi je što sad to tako imamo, ful je jednostavno naći bilo što, onak i pokazat ću vam isto tako kako možete jednostavno napraviti ovaj stavak u kojem to sve stoji. I ja ću za početak ove foldere sve izvaditi van da vam pokažem ovaj stavak. Uglavnom, to izgleda ovako i ovo je daska iz Kika, mislim kao za rezanje ili tako nešto. I ove kuglice sam napravila od glenamola i polijepila ih sa silikonom i u biti ovdje možete staviti neke bilježnice ili ove rokovnike ili folder ili šta god želite. Uglavnom, znači to tu stoji. I idemo sada znači na ove moje fascikle kojih ima poprilično puno. Prije sam ja ove stvari držala u nekim šarenim fasciklima, ali oni mi se više nisu sviđali, onda sam uzela ove. Mislim da koštaju oko 2,5 kune po komadu, tako da je to ono ful jeftino. I kupila sam jel hrpu komada. I kao što sam već rekla, u tim folderima stoje stvari kojima trebamo imati brz i jednostavan pristup. Nešto što želimo čuvati, nešto što moramo čuvati, nešto što lagano možemo uzeti i ponijeti sa sobom ako je to potrebno. No da ne duljim sada previše, ja ću proći kroz sve ove foldere i neću vam pokazivati što je unutra, samo ću vam na brzinu reći da ne bi ovaj video bio predugačak jer imamo dosta toga za proći. Uglavnom, idemo sa prvim, to ste možda i vidjeli. I vi vjerojatno nećete sad vidjeti što ovdje piše, zato što dosta je svjetlo sve i ovi su bijeli pa se teško vidi. Uglavnom, neću vam tako sve pokazivati, ali ovdje znači piše apartmani. Ovaj folder mi stoji prvi, ali mi non stop treba. I ja sam si unutra isprintala onako za svaki naš apartman po mjesece, eventualno, znači 4., 5., 6., 7., 8., 9., onako sa kućicama, tako da mogu si označiti kada neko rezervira i tu mi treba biti pri ruci ako me neko pita da mogu na brzinu provjeriti jer imamo taj termin slobodan i uglavnom, znači, to je to. Na idućem folderu piše MUP. Ili ti policija ili ministarstvo unutarnjih poslova, mi je bilo najkraće što sam mogla napisati. I ovdje bi došle neke stvari poput recimo kazne, mislim ja nisam dobila nikad kaznu u životu, ali pogodite koje je. Zatim, znači kad se to plati, onda stavimo tu unutra. Ako trebamo izraditi osobnu ili ako dođe neka obavijest ili putovnicu ili bilo što što se ide u policiju, znači stavljamo u ovaj folder. Zatim na idućem folderu piše porez. Tu idu znači svi porezni dokumenti, IP kartice, dopisi, eventualni računi koji bi mogli trebati ono za povrat poreza ili bilo šta, uglavnom znači sve vezano za porez ide u ovaj folder. Zatim imamo folder na kojem piše medicinski dokumenti i ovdje mi stavljamo sve nalaze koji su recimo u tijeku, recimo kad sam išla na testiranja za alergije
ili naočni ili bilo šta, znači da radim da ima veze sa doktorima, i prije nego što se to sve završi, taj proces, ako imam nekoliko pretraga, ja ću stavljati sve nalaze, papire, uputnice, ne znam, bilo šta, znači što dobijemo doktora ide ovdje. I onda kad svi ti nalazi budu gotovi, znači kad dođemo ono do kraja, kad postignemo što smo htjeli ili otkrijemo ili ne znam, završimo dioptriju, uzmem si naočale i tako to, onda uzmem sve te nalaze i stavim ih u svoj osobni registrator, ali to ćete vidjeti kasnije. I ovdje isto stoje i od supruga isto nalazi. I ovo je isto dobro zato što recimo kada idemo onda kod doktora možemo ponijeti ovaj folder sa sobom, ne moramo to nositi, ne znam, u torbi, u rukama ili tako nešto. Na ovom tu folderu piše ugovori more i to je zapravo moj folder za moj posao, ali ja radim sezonski, tako da svake godine imam prijavu i odjavu. Imam ugovor o radu, imam svoju staru radnu knjižicu, vjerojatno čak imam sanitarnu, sve što mi treba, znači ako idem raditi, ovo mi treba jedan put ili dva put godišnje, eventualno ako imam pravo sa zavoda dobiti novce, onda isto ovaj mi treba ovaj folder. Na idućem folderu piše crkva i ovdje recimo će doći račun ako damo za lukno ili ako uplatimo misu ili ako... recimo nam dođu oni prospekti kad se sveti kuća ili tako nešto. Nema toga puno, ali volim to sačuvati, tako da imamo pri ruci. Idući folder piše YouTube, odnosno nacrtanje YouTube. Kontakti, suradnje i ugovori. Znači svi moji bitni YouTube kontakti u smislu suradnje, znači e-mailovi, telefoni nekih poslovnih suradnika, suradnje koje su recimo neke trenutne i ugovori, znači neki obvezujući, to je sve ovdje, nema toga puno, ali s vremenom bi moglo biti, tako da definitivno folder mora biti ovdje. Zatim imamo idući folder gdje piše osiguranje i ovdje idu znači sve naše police osiguranja u smislu osobnih osiguranja, osiguranja za kuću, auto osiguranje u autu, ali recimo stara osiguranja od auta ili tako nešto isto može doći ovdje. Zatim na ovom folderu piše poslovni plan. Zatim na ovom folderu piše poslovni plan i to je još jedan od mojih projekata na kojima radim i koji će se vjerojatno na jesen ostvariti i neću puno o tome pričati, ali uglavnom moj poslovni plan je unutra. Zatim imamo folder na kojem piše vjenčanja. Ovo je folder u koji ja stavljam pozivnice za vjenčanja, zahvalnice, napišem si na papir koliko smo recimo kome dali novaca, ali ja to zaboravim valjda ono nakon što predamo kovertu. Nekad me neko zna pitati ili mi zatreba za nešto ili ono tek toku kad vodimo evidenciju koliko smo potrošili na što, tako da znamo, znači čisto ono za našu osobnu neku evidenciju. Idući folder piše banka, ovdje će ići izvadi iz banke, bilo kakvi dokumenti, dopisi, ne znam, čak i ono gdje piše PIN ili tako nešto, znači sve ide u taj folder banka. Zatim imamo folder putovanja, ovo mi je najdraži folder, uglavnom ovdje ćemo staviti sve neke stvari koje su nam ostale nakon putovanja, neki računi, ulaznice, karte ili bilo šta nešto što mislimo da bi nam kroz neko vrijeme moglo onako biti zanimljivo za pogledati ili eventualno korisno ako nas neko pita, tako da uglavnom to čuvamo ovdje. Idući folder je radovi na kući, ovaj folder je iskreno prazan zato što ove godine nismo još ništa konkretno počeli raditi, imamo samo planove koji su mi u rokovniku, ali nismo nabavili nikakve ponude, nikakve ono, ni od trgovina, ni od majstora, ni ništa, ali uglavnom takve stvari bi išle ovdje. I evo ga, posljednji folder je zapravo taj zdravstveno osiguranje, kao što sam rekla, znači police zdravstvenog osiguranja su unutra, ponude od raznih osiguravajućih kuća, stari neki papiri koje smo imali, znači ne toga puno, to je po par papira, ali svejedno, ono ako mi zatreba jedan doma za nešto, to je. Ovdje dolje imamo dva foldera, jedan je sa plaćenim računima i jedan sa jamstvenim listovima. Tako da ja ću prvo uzeti ovaj pa ću vam pokazati što se ovdje nalazi i kako je organizirano. Kao što sam već rekla, ovo je folder sa plaćenim računima i možete račune razvrstati ili prema mjesecima ili po vrstama. Kao što vidite, mi smo po vrstama, tako da imamo ovako, znači smeće, voda, struja, plin, internet, mobitel, Amerikan, osiguranje, auto i razne sitnice.
Mi zapravo ne plaćamo uvijek sve račune, nekada dijelimo, nekad nešto plati od supruga mama, nekad mi. Tako da recimo ove račune za smeće, vodu, struju i plin, to su računi koje nemamo sve, neki su kod nas, neki su kod nje. Zatim imamo internet i ovdje će biti računi uglavnom za protekle 2 godine minimalno. Zatim imam račune za mobitel. I ovo su uglavnom malo stariji računi, jer zadnjih godinu dana ja dobivam na mail račune, tako da to rješavamo tako. Imamo American, znači, osiguranje, auto, znači bilo šta što je za auto trebalo platiti od registracije, osiguranja, do nekih popravaka, servisa i tako dalje, sve ide ovdje. I pod razne sitnice su još neki računi koji su recimo malo značajnije vrijednosti, ali nisu nisu kao režije, pa stoje tako sve zajedno u jednom. Znači, ovo je za ovu i prošlu godinu. Idemo sada na ovaj ovdje folder i ovaj folder sa jamstvenim listovima, garancijama, uputstvima i tako to. I za ovo bi mi dobro došao još jedan. Kao što možete vidjeti, vjerojatno, nadam se, ja sam ovo sve podijelila prema vrstama. Možete možda prema godinama ili mjesecima kada se što kupila, ali ja mislim da je ovako puno, puno jednostavnije i lakše. I ne znam, mi smo u jednoj godini kupili ono praktički sve, tako da to baš ne bi bilo neko sortiranje. Ovdje u prvom dijelu piše hladnjak i ploča za kuhanje i to mi je na primjer zajedno, jer to znam da smo kupili sve u MCT-i. I onda imam recimo za hladnjak, tu su od popravaka recimo neki papiri. I od, recimo, garancija, uputstva i tako to. Zatim ploča za kuhanje, isto tako, jamstveni list, uputstva. I ovdje je još i račun. Znači, račun je iz MCT-e i on stoji tu skupa sa tim svim stvarima. Zatim imamo pečnica, isto tako. Znači, imam jedan ovaj najlon i unutra je sve za pečnicu. Onda imamo što iduće, perilica posuđa, isto tako, znači uputstva, garancija, račun, sve je u tom najlonu. Zamrzivač koji vi zapravo niste nikad ne vidjeli, ali je dolje u podrumu. Uglavnom za njega ista stvar, kombi bojler, tu recimo su još i za servis, zato što svake godine moraju doći servisirati, onda morate dati taj neki papir gdje se oni potpišu. Zatim sušilica, mobiteli. Znači papiri od mobitela, ako se nešto dogodi slučajno, onda fotići. Ovo je stari, imam od novog isto tako jamstveni list. Uputstva su mi u kutiji od ovog novog fotića. Zatim oba dva ova TV-a koja imamo su nam tu. Zatim imamo mali aparati. Brijači aparat, usisavač, vjenčano prstenje. Grunding, ne znam šta je to, Angel bušilica i tako svašta nešto. Uglavnom sve što ima neku garanciju u godinu, 2-3 ide tu. Zatim imamo krovni prozor, na Velux i garancija, ja mislim 10 ili 15 godina, tako da to ćemo morati jako dugo čuvat. Zatim imamo od Orbitreka i imam papire od ovog stola koji smo dobili za blagovaonicu. I ovdje na kraju je još jedan folder. Ovdje su isto računi koje moramo čuvati, tipa ili od građevinskog materijala ili od mojih naočala, pevec, ne znam ako smo, šta smo to kupili. Mislim da smo bušilicu. Da. Bušilicu i neku policu, nam pojavio, nebitno. Explorer, znači za plastična stolarija, EasyCare račun. U IKEA smo uzeli, na primjer, napu, tako da to je od toga. Onda profil Baucentar, ovo je za fasadu bilo. Ne znam što je ovo, isto Baucentar. Explorer, ponovno za prozore. MCT-a za krevet i madrac i tako to, isto čuvamo račun, otpremnica, od toga to valjda isto onda. Da, uglavnom limarija i laptopi, ovdje su znači od oba dva laptopa, papiri, tako da manje više znači sve što posjedujemo, a ima garanciju, sve se nalazi u ovom ovdje folderu i stvarno kad nam ovo ovako stoji, stvarno je lagano pronaći bilo šta, ako trebamo broj od nekog servisa, ne znam, ono sve je znači tu na svom mjestu.
Ostale su mi još samo ove dvije stvari i ovo su naši osobni registratori. Kao što možete vidjeti, ovdje piše Suzana, ovdje piše Vladimir i ovo su znači folderi u kojima mi čuvamo stvari koje su recimo neki naši osobni dokumenti, stvari koji se ne mijenjaju često ili nikada. Sada ćete moći vidjeti i primjere. To je na primjer znači moja putovnica i ovdje je stara vozačka prije što sam još promijenila prezime i ovaj, čujem ju zato da se mogu jednog dana smijati tome. Ovo je od Google-a koverta. Ja sam ovako svojim običnim šarenim fasciklima odijelila onako neke dijelove i sad neću vam baš totalno pokazati, ali recimo moja domovnica je tu, pa onda ova uspomena na krizmu, ovo je znači sa nekih doškolavanja, zatim imam tu mi je diploma i sve sa fakulteta, zatim završni ispit od srednje škole, ugovori koje kakvi, pohvalnice, svjedodžbe iz osnovne srednje škole i tako dalje. Ja iskreno baš i nemam tu nešto puno stvari. Njegova stara radna knjižica, hrpa platnih lista, ugovor o radu, zatim onda imamo isto ovo ovako odjeljenje, pa sve nešto od zavoda, od isto njegova faks diploma, on ima isto od doktora koje kakvih stvari, svjedodžbe i tako dalje i tako bliže. Mislim da kontate ovo o čemu se tu radi i što ovdje ide. Naravno, jednog dana kad budemo imali djecu i ono malo veću obitelj, onda ćemo isto imati i za njih ovakve foldere, i za školu, i za ne znam sve već što bude trebalo. I to je to zapravo što se tiče tih nekih dugoročnih papira. Uglavnom, recite mi dolje u komentarima da li vam je ovaj video bio zanimljiv, koristan, hoćete li se baciti sada na organizaciju vaših papira i tako dalje. Uglavnom, recite mi što mislite dolje u komentarima, ako još niste, dajte mi like i vidimo se onda u nekom drugom videu. Ćao!